Dobrodošli na kanal Okusi prirode. Danas ćemo nešto reći o jednom prirodnom insekticidu za kojeg mnogi kažu da je jedan od najboljih insekticida koje možemo naći, jednostavno jer je efikasan protiv širokog spektra različitih štetnika s kojima se susrećemo u vrtlarstvu, a možemo ga primijeniti na svim biljkama počevši od ruža preko cvijeća do voća i povrća, a osim kao insekticid u voćarstvu djeluje kao fungicid za suzbijanje gljivičnih oboljenja i u vinogradarstvu za zaštitu protiv pepelnice. Potpuno je prirodan i nije štetan ni za ljude ni za životinje i zbog toga posljednjih godina sve više dobija na značaju. Dolaskom toplijeg vremena, pogotovo poslije proljetnih kiša, možemo očekivati pojavu lisnih uši i ostalih štetnika kako na ružama, tako i na ostalim biljkama. Što se tiče ruža, ako imamo ove izrasle izdanke koji izgledaju kao divlji, na njima ćemo najprije primijetiti pojavu lisnih uši. Ono što ćemo prvo uraditi u ovom slučaju je da ćemo ukloniti ove izdanke jer nam jednostavno kvare izgled ruža, nikakve koristi od njih nemamo, a njihovim uklanjanjem potičemo rast novih grana koje će učiniti da naše ruže izgledaju mnogo ljepše. Kad god vidim da izrastu ove grane, ja ih uklanjam tokom cijele sezone, bilo proljeće ili ljeto. Hoću da kažem da ovim nećemo nauditi grmu ruže jer će izrasti nove. Isto ću učiniti i sa ružama čije su latice opale ili se ne nalaze baš u najboljem stanju. Uklanjanjem ovih isvalih pupova potičemo rast novih. Nakon što smo se riješili ovih nepotrebnih izdanaka, skinuli smo i jedan dio štetočina koje su se nalazile na njima i završili smo s ovim, da kažem, estetskim dijelom posla. Sada je vrijeme da ih zaštitimo, a to ćemo uraditi jednim prirodnim insekticidom. Vjerovatno su mnogi od vas već čuli za njega i koristite ga, ali vjerujem da ima onih koji nisu. U pitanju je kalijev sapun. Iako možemo kupiti neke jako dobre hemijske insekticide posljednjih godina, sve više do izražaja dolaze prirodni koji nisu otrovni ni za ljude ni za životinje i ekološki su prihvatljivi, a takav je kalijev sapun. Kalijev sapun možete kupiti koncentrisan pa ga miješati s vodom, većinom u omjeru 5 do 10 ml kalijevog sapuna na 1 litar vode, zavisno šta prskate, a možete ga i kupiti već razmućenog, što je nekako i sigurnija opcija i što bi ja svakako preporučio. Svakako ne bih preporučio da ukoliko vi pravite preparat da pojačavate koncentraciju na svoju ruku, ako baš želite eventualno da pođete s nekom nižom koncentracijom od preporučene, pa ukoliko vidite da ne djeluje, onda pomalo pojačavate do željenog dejstva. Kalijev sapun najbolje djeluje na trips, lisne uši, pauk, moljce i ostale insekte koji imaju meku kožu, dok za one tvrdokornije ipak treba neko jače sredstvo, što opet ne umanjuje značaj kalijevog sapuna. Kalijev sapun djeluje na insekte tako što im zatvara organe za disanje i uzrokuje gušenje, a nagriza im i kožu pa se osuše na suncu. Najbolje ga je primijeniti rano ujutro ili predveče kad sunce nije jako, da bi izbjegli moguće oštećenje, odnosno spaljivanje listova. Čak šta više, uopće se ne preporučuje prskati po suncu, a ako je baš vruć dan s temperaturama preko 30 stepeni, prskanje je bolje uraditi predveče. Zavisno od biljke do biljke, ako imate neki strah od mogućih oštećenja, prvo poprskajte jedan dio, pa sačekajte jedan dan da vidite rezultate, pa onda možete prskati dalje. Ukoliko primijetite da su listovi počeli venuti, slobodno ih isperite vodom. Koliko je bitno poprskati listove s gornje strane, još je bitnije da ih dobro poprskamo s donje strane, jer se na donjoj strani većinom nalaze uši. Ukoliko bude potrebno, prskanje možete ponoviti svakih nekolika dana dok ne dobijete željeni rezultat, a kada se riješite štetnika, tada možete biljke poprskati običnom vodom da bi isprali ostatke s listova. Napomenut ću da nije štetan za ljude kao ni za pčele, što je umnogom bitno. Osim kao insekticid na cvijeću i biljkama, kalijev sapun ima svoju primjenu i u voćarstvu kao i u vinogradarstvu. U voćarstvu djeluje kao fungicid, odnosno sprječava gljivična oboljenja, a u vinogradarstvu djeluje protiv pepelnice i to metodom pranja
je velike količine vode u kombinaciji s kalijevim sapunom tope pepelnicu. Napomenuo bi samo da su neke sorte paradajza osjetljive na kalijev sapun. Bilo kako bilo, dosta sam istraživao ovu temu i naišao sam samo na pozitivna iskustva, a i sam sam se uvjerio u rezultate. Ako vi imate neka iskustva i želite ih podijeliti, svakako se javite u komentarima, lajkujte video ako vam se svidio, pretplatite se na kanal Okusi prirode i do idućeg videa lijep pozdrav!